Badnje prijepodne u Zagrebu je oduvijek bilo užurbano i puno vreve. Zato vam nećemo zamjeriti ako nas danas površno slušate zauzeti pripremama za ovu mnogima najljepšu večeru u godini. Dopustite da vas barem nakratko vratimo u neko prošlo i malo mirnije vrijeme. Iako je nekad sve prolazilo s manje nervoze nego danas, i tada su Zagrepčanke i Zagrepčani imali pune ruke posla. Pekli su se orehnjače i makovnjače. Neke su domaćice pekle kruh božićnjak. Kad se početkom prošlog stoljeća u gradu znatno povećao broj zaposlenih žena, kolače i druge slastice moglo se kupiti i u zagrebačkim slastičarnicama. Vlasti su pokazale razumijevanje dopuštajući da trgovine rade na Badnjak i Silvestrovo. U interesu trošećeg općinstva obnašao je ministar trgovine sporazum s banom Kraljevina Hrvatske, Slavonije i Dalmacije dozvoliti da se dane 24. i 31. prosinca 1905. obrtno i trgovačko prodavanje i kupovanje iznimno do 5 sati poslije podne, a u brijački i vlasuljarski obrt spadajuća radnja pa iznimno cijeli dan vršiti može. Ukrase za božićno drvce nekada su Zagrepčani sami izrađivali. Kupovali su zlatnu i srebrnu boju kojom su bojili orahe i lješnjake, a od šarenih papira slagali ukrasne lance. Poslije svih pripremnih radova u sobu se unosilo i božićno drvce. Po njemu bi se povješali zlatni i srebrni orasi i lješnjaci, slatkiši u obliku anđela, a na istaknuto bi se mjesto stavljala jabuka božićnica. Kako je vrijeme prolazilo, gradska je vreva sve više jenjavala. Kasno poslije podne i početkom večeri Zagreb bi utonuo u tišinu. Pomalo su se ispraznile ulice, gostionice i kavane. Tramvaj je prestao voziti. Da se omogući i tramvajskom osoblju da barem jedan dan budu navečer u krugu svojih obitelji, odredila je prometna uprava Zeta da promet na Badnjak ima na svim prugama prestati u 21 sat. Moglo se pročitati u zagrebačkom tisku početkom prošlog stoljeća. Na ulicama je zavladao mir koji je potrajao sve do prije ponoći. Nakon što bi se oglasila večernja zvona, na božićnom drvcu palile su se svjećice, a obitelj se okupila oko stola i večerala. Vrijeme do odlaska na polnoćku prolazilo je uz pjevanje božićnih pjesama. Zagrepčani su oduvijek rado išli na polnoćku. Kad bi se vratili iz crkve, okrijepili bi se kuhanim kobasicama, hladetinom i kolačima.